Dvije učenice šestog razreda osnovne škole Bartol Kašić u mostarskom naselju Rodoč izmislile su priču o pokušaju njihove otmice tokom jučerašnjeg dana. Priznale su to u policiji u prisustvu svojih roditelja. Vijest da su dvije osobe iz crnog kombija pokušale oteti dvije djevojčice, te da su im se one doslovno otele iz ruku, odjeknula juče ne samo Mostarom, nego i širom Bosne i Hercegovine. Zbog ove ludorije, roditelji djece koja pohađaju ovu školu proveli su besanu noć. U rasvjetljavanju ovog slučaja, mostarska policija je danas saslušala učenice, koje su tokom razgovora priznali da su cijeli slučaj izmislile. Utvrdili smo da je zaista u naselje Rodoč dolazio kombi plave boje, odnosno zatvoreno plave boje, koji pripada jednoj firmi koja se bavi distribucijom i prodaje određene vrste trgovačke robe, opreme. Saznali smo i ko su bili ljudi koji su vozili taj kombi. On jeste se pojavio tu, ali je nekome očito dao ideju da inscenira nešto drugo. Naime, djevojčice su prijavile da je bilo pokušaja otmice, pokušaja uguravanja u vozilo, da je čak jedno istrgnuta torba. Policijski službenici su došli do zaključka, odnosno došli su do podataka, što je potvrđeno u razgovoru sa djevojčicama u prisustvu njihovih roditelja, da su one kompletnu priču izmislile. U školi i policiji misle da je po svemu sudeći riječ o njihovoj želji da skrenu pažnju na sebe. Jednog momenta kad je priča izišla iz tih okvira, nisu bile u stanju da je vrate, odnosno da anuliraju njene efekte. Mi smo pretpostavili da se može raditi o maštovitoj dječjoj priči, međutim, sve do momenta dok nismo to utvrdili pouzdano, nismo smjeli ne vjerovati ili vjerovati djevojčicama, jer smo morali slučaj istražiti do kraja. U školi su presretni što do pokušaja otmice ipak nije došlo, no zabrinuti što su djevojčice plasirale ovu alarmantnu informaciju koja je uznemirila cijeli grad. O motivima ove priče ćemo obaviti potrebne razgovore i u svakom slučaju pokušati izvući zaključke. Znači, jako je bitno vidjeti šta je to ponukalo učenice da izjave to što su izjavile. I ovaj razgovor naravno sa roditeljima putem naše pedagoške službe. Zašto je došlo do ovakvog negativnog privlačenja pažnje u ovom slučaju, nisam u situaciji sada reći, jer evo tek ćemo obaviti razgovor sa djevojčicama koje su nas juče, mogu iskreno reći, svi ubijedile da je bio pokušaj otmice. Nema nikakve sumnje da slučaj sa navodnim pokušajem otmice zaslužuje širu društvenu akciju, uz učešće prvenstveno pedagoga, psihologa, roditelja, te ukupne prosvjetne populacije u Mostaru, kako bi se iz ovog slučaja izvukla pouka i puno više radilo sa djecom ne samo kroz nastavni proces, nego i izvan njega.